Željko Bebek podsjetio nas je na važnost ljubavi, a temelj svake dugovječne ljubavi je uzajamno povjerenje i dobra suradnja. Pa mi to imamo. Pa, apsolutno. Gospođo. Gospodine. Pa mi to imamo. Ko je osvojio Porina u kategoriji za najbolju vokalnu suradnju, zna jedan odličan momak, Goran Bogdan i Darija Obratov. On je nagrađivani glumac u posljednje vrijeme najpoznatiji po gostovanju u trećoj sezoni serije Fargo. Ona je naša Spličanka koja se dosankala u Spaladium Arenu izravno sa zimskih olimpijskih igara. Dobro večer svima. Dobro večer svima. 2018. godine uistinu je bila godina snova za mene. Otišla sam na olimpijske igre, na Porinu sam i složit ćete se moje dama s najzgodnijim Hrvatom. Osjećaj je obostran. Ne mislim na olimpijadu. Nominirani u kategoriji najbolja vokalna suradnja su... Bang Bang featuring Saša Antić za skladbu Kako stoje stvari. Žaža Ivana za skladbu Tragom tvojih tragova. Željko Bebek i Oliver Dragojević za skladbu Ako voliš ovu ženu. Kad je tužna budi s njom. Dobitnici su... Željko Bebek i Oliver Dragojević. Ako voliš ovu ženu. Dario Bratovi, Goran Bogdan čekaju na pozornici Željka Bebeka. Kategorija najbolja vokalna suradnja. Željko Bebek i Oliver Dragojević, Ako voliš ovu ženu. Uživali smo malo prije zajedno u njegovom nastupu. Bravo! Bojim se da ću sam naviknuti na ovo, ovo je strašno lijepo. Puno hvala svima koji su prihvatili da smo Oliver i ja napravili najljepšu stvar u svojim karijerama i u svojim životima. Hvala lijepo. Jednostavnost prije svega, čestitke gospodinu Dragojeviću i Bebeku.